Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeću temu. Dogovorena je izgradnja novog imunološkog zavoda na području grada Svete Nedelje. Na sastanku u Svetoj Nedelji ministar zdravstva Vili Beroš i gradonačelnik Svete Nedelje Dario Zurovec razgovarali su o pripremama gradnje imunološkog zavoda na novoj lokaciji u Brezju. Tako će među prvim izgrađenim pogonima biti onaj za proizvodnju zmijskog protuotrova. Na održanom sastanku u Svetoj Nedelji sastali su se ministar zdravstva Vili Beroš, ravnatelj imunološkog zavoda Vedran Čarđić i gradonačelnik Svete Nedelje Dario Zurovec. Tema razgovora bila je priprema izgradnje imunološkog zavoda na novoj lokaciji u Breziju. Danas smo se našli ovdje tu u Svetoj Nedelji s obzirom da nakon dugo godina imamo mogućnost takozvanog oživljavanja imunološkog zavoda baš evo kod nas u Svetoj Nedelji. Možda smo u zadnje vrijeme poznati po privatnim inicijativama i privatnim investicijama, no i državne investicije su također dobro došle kod nas. Evo, kao sin inače zdravstvene djelatnice, ja ovo gledam možda i drugačijim očima. Inače mi je mama znala reći, s obzirom da je radila u zdravstvu, da je nekada najbolje cjepivo bilo baš od imunološkog zavoda. S druge strane, vidjeli smo zadnjih godina što se u principu događa sa imunološkim. To možda nisu bile najsretnije okolnosti, no trebamo gledati prema naprijed. Nadam se da u jednoj zdravoj opciji sa izgradnjom novog kompleksa, a i s obzirom da smo ipak tu u jednom poduzetničkom kraju i poduzetničkom centru i jednoj, mogu komotno reći, evo, novoj destinaciji za sve dobre investicije, vjerujem da će se naći jedan pametan i održiv model, pogotovo evo jednog javno-privatnog partnerstva koje će biti zaista zdravorazumski. Pa evo, došao je taj dan, ja bih se usudio reći. Dugo se pričalo, puno se pričalo o ovom cijelom projektu imunološkog. Nažalost, nije se baš toliko puno radilo koliko se pričalo, ali sad smo došli u jednu fazu kad smo počeli raditi i kad će se relativno brzo vidjeti rezultati našeg rada. Ravnatelj Čarđić istaknuo je kako velike zasluge za pokretanje ovog projekta ima upravo ministar Vili Beroš. Zapravo, znam da će mi to neko zamjeriti, ali sad ću onak iz duše reći da zahvaljujem ministru što je tu s nama i što sjedi s nama, jer da ga nije bilo, da me nije tjerao prošle godine, da me nije pozvao s godišnjeg u srpnju, teško da bi dalje ovo sve skupa krenulo, jer negdje sam već rekao, a to je živa istina, u srpnju prošle godine ministar je rekao dajte dođite da počnemo već jednom raditi na tome i da pokrenemo imunološki, a ostalo je sad ta godina dana je prošla jako brzo, izmorila nas je, ali prve rezultate imamo, a to su zapravo stvari koje vučemo, a vi ih ne vidite, ali ćete ih vidjeti uskoro. To su paralelni poslovi koje radimo na više kolosijeka, to su sve takozvane pripremne radnje koje su nužne da se riješi ovaj status imunološkog, da se, a ministar, mislim, to jučer negdje je bilo objavljeno, rekao da po članku 551 se društvo gasi, ostaje ustanova, Republika Hrvatska prenosi imovinu, ali i obveze na sebe, a koje su skoro pa kao i imovina, i onda nakon toga ostaje jedna glava i ta jedna glava onda mora biti dovoljno pametna i sposobna da to sve skupa zapravo izguramo. Vjerujem u to, zapravo sam siguran, ne da vjerujem, nek sam siguran da ćemo uspjeti u tome. Dakle, isto tako želio bih reći sa aspekta središnje vlasti da ova suradnja sa lokalnom zajednicom je od iznimne važnosti za policentričan razvoj naših lijepih krajeva. Dakle, vjerujem, a nadam se da ćemo to i u dogledno vrijeme dokazati, da ovo može biti primjer suradnje središnje vlasti i lokalne zajednice. Stoga još jednom hvala gospodinu gradonačelniku. Ministar je istaknuo neupitnu važnost imunološkog zavoda, okarakteriziravši ga kao perjanicu naše znanosti, industrije i proizvodnje, koja je nažalost desetljećima zanemarivana. Mojim dolaskom u resor došla je epidemija, ali na neki način Imunološki institut mogu upravo povezati sa tom epidemijom. Dakle, proizvodnja virusnih cjepiva je nešto što je najaktualnije na svijetu. Matični sojevi virusa, rubeole, parotitisa i morbila su nešto što je od iznimne vrijednosti. Ja to volim nazvati nacionalno blago. I to je bio dodatni razlog zašto u svom mandatu nisam mogao dozvoliti da se ne odnosimo sa imunološkim zasluženom pažnjom. Da, pokrenuo sam razgovore i inicijativu da se nešto učini po tom pitanju, međutim,
To je bio moj zadatak. Sve ostalo što je učinjeno je bilo u domeni gospodina ravnatelja, na čemu mu doista zahvaljujem, jer da nije bilo njegovog suporta, praćenja, ideje i vizije, ne bi bili danas tu, to vam moramo iskreno reći. Ali srećom imamo ljude koji imaju viziju, imamo ljude koji mogu utemeljiti ta naša na neki način planiranja i doista vjerujem da ćemo realizirati ovaj projekt na dobrobit hrvatskog naroda i na dobrobit hrvatske države. Veliku ulogu u poticanju ovog projekta imala je i hrvatska vlada, koja je stavila inicijativu revitalizacije Imunološkog zavoda u program i plan za ovo mandatno razdoblje. Ali isto tako, što vidimo na sjednicama vlade, utemeljila proces revitalizacije. Prihvaćenje i okviri smjernice plana revitalizacije imunološkog odjela, imunološkog zavoda, na neki način definirani su koraci, o tome je već i Vedran govorio. Prvi korak je rješavanje dualiteta postojećih trgovačkih društva, dakle i ustanove. To je prvi korak, ne možda čak ni najteži, ali svakako korak koji moramo napraviti. Nadalje, u drugoj fazi bi izgradili samu tvornicu, a u trećoj fazi moramo osigurati proizvodnju koja bi bila na neki način i financijski isplativa. Mislim da je s aspekta lokalne zajednice dolazak ovako visoke tehnologije koja visoko akumulira kapital i producira proizvodima, strateškim proizvodima koji imaju vrijednost na međunarodnom tržištu je svakako dobrodošlo. U samu revitalizaciju Imunološkog zavoda veže se pitanje stručnog kadra koji će u njemu raditi uz jezgru koju će činiti stari kadar zaposlenika. Ono što želim reći i što me posebno veseli, da će svakako jezgro stručnog znanstvenog kadra predstavljati djelatnici koji su sada u Imunološkom institutu. Međutim, upravo gore za vrijeme sastanka razgovarali smo o njihovoj dosadašnjoj, ali isto tako o njihovoj novoj poziciji. Većina njih osjetila se na neki način zanemareno. Ali dolaskom ovog projekta u tijeku su vršene konzultacije sa njima i oni su participirali, njihove ideje su implementirane u razvoj ovog konceptualnog idejnog rješenja, osjetio se jedan pozitivni pomak i u njihovim promišljenjima. Osjetili su da mogu svojim znanjem i iskustvom doprinijeti nastanku nečeg novog, vjerujem i velikog. Stoga, uz naravno potrebna promišljenja o edukaciji, privlačenju drugog kadra, mislim da će postojeći kadar biti jezgro zaposlenika u budućnosti u Imunološkom zavodu. Mišljali o tome kad bi danas nam trebao kadar za sve ovo što želimo imati, kad bi danas nekim čudom imali tu tvornicu, danas ne bi imali dovoljno kadra za sve to. Međutim, obzirom da imamo pred sobom vrijeme koje znamo kako ćemo ga iskoristiti, mi ćemo malo po malo osposobljavati, vjerovatno i uz podršku sveučilišta, odnosno regrutirati ljude koji bi htjeli, koji uspješne studente pri kraju studija koji bi se htjeli priključiti i na taj način privlačiti mladi mozak koji brzo uči, koji puno uči, a danas je njima sve dostupno. Među prvim pogonima koji će se graditi bit će onaj za proizvodnju zmijskog protuotrova u Breziju, koji bi već za sljedeću turističku sezonu trebao osigurati prve količine antitoksina. Ali isto tako je važno, a nije dovoljno danas naglašeno, mi smo se i proljeto suočili, neću reći sa nestašicom, jer smo se snašli na vrijeme zmijskog antitoksina. Znamo da tu u Breziju imamo i konje, imamo i sve što imamo i zmije, sve što je potrebno za proizvodnju. Jednostavno u situaciji kada smo tražili na tržištu adekvatne pripravke za naše zmije, a s obzirom da smo turistička zemlja i brojni strani turisti dolaze u posjetu Lijepoj našoj, vidjeli smo da nema smisla oslanjati se na situaciju stranih tržišta. Imamo uvjete i na neki način kao ministar zamolio sam Vedrana da mi u najkraćem mogućem periodu prikažu mogućnost revitalizacije proizvodnje zmijskog antitoksina. Na neki način to se sjajno uklopilo u ovu priču i jednostavno je nadopunilo raniju viziju izgradnje imunološkim sa jednom vrlo, vrlo praktičnim pitanjem, a to je proizvodnjem zmijskog antitoksina. Stoga vjerujem, ako bude sve po planu, da bi prije sljedeće sezone proizvodnja našeg vlastitog zmijskog antitoksina trebala biti pokrenuta, da budemo samodostatni po tom pitanju i naravno da se ne moramo više oslanjati na promjenjive tržišne uvjete u okolini. Poslije sastanka u gradskoj upravi, gradonačelnik Zurovec i ministar Beroš posjetili su buduću lokaciju Imunološkog zavoda, gdje ih je ravnatelj Čarđić upoznao s projektom nove tvornice.
Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja.